Danas vam predstavljamo pokretnu izložbu na kojoj će se prezentirati umjetničke fotografije stećaka sa lokaliteta koji nisu poznati javnosti, kao i crtež umjetnika Josipa Pospišila. Glavni cilj ove izložbe je predstaviti građanima Bosne i Hercegovine ovo veoma vrijedno kulturno bogatstvo, koje se u ovom obliku čuva u arhivu Zavoda za zaštitu spomenika Federacije Bosne i Hercegovine. Srednjovjekovni nadgrobni spomenici ili steci su u srpnju 2016. godine upisani na UNESCO-u listu svjetske zaštićene baštine sa ukupno 28 nekropola iz 4 države, Bosne i Hercegovine, Hrvatske, Srbije i Crne Gore. Na osnovu raspoloživih podataka može se tvrditi da se oni pojavljuju od druge polovice 12. stoljeća do početka 16. stoljeća. Zavod za zaštitu spomenika prvi put predstavlja mapu crteža u formi plakata, odnosno ovih reprodukcija njegovih crteža. Predstavljamo javnosti koju smo, zahvaljujući njegovoj čerki Tildi Frid, dobili na čuvanje ovdje u zavodu. Dakle, to su mape njegovih crteža na crteža olovkom, uglavnom olovkom, koji su inspirisani cijelom Bosnom. Njegovi crteži se odnose i na Kiseljak, i Travnik, i Jajce, i jedan dio boravi u Tuzli, ali najveću inspiraciju dobija u Sarajevu. Malo je poznato da su njegova ostvarenja, jel, kao Musafija palata u Titovoj ulici, vatrogasni dom, kinoradnik, muzički paviljon, pa i Sebilj. Također je jako zaslužan u tom dolaskom Austro-Ugarske za očuvanje baš čaršije u izvornom obliku, kako izgleda. Svakako je vrijedno spomenuti da je ministarstvo, dakle, od utemeljenja 1991. godine od strane Vijeća Europe podržavalo manifestaciju, održavalo je na različitim lokalitetima i mjestima, i da je svaki puta ta manifestacija nailazila na dosta veliki odjek, zainteresiranost, a to nam u stvari daje nadu da postoje zanimanja za ono što je naša kulturna baština, što je naša kulturna vrijednost, jer time zapravo cijenimo i svoj identitet i sve ono što pripada nama, a što su baštinili i vrlo cijenili neki prije nas. Posebno važno je istaći veliku zainteresiranost mladih i ove godine također smo inicirali da mladi kroz svoje školske, kroz svoje radove, bilo u školama ili u vanškolskim aktivnostima, predstave nešto što cijene da se uklapa u ovu temu Dana europskog nasljeđa.